Nema godišnji odmor. Skijanje, ja sam 24/7. Skijanje, ništa. Dakle, 24, možda odem dva dana. Dakle, ako bude snijega. Nema godišnjeg odmora. Ko meni piše rješenje za godišnji? Sami sebi. Ne, nema rješenja. Dakle, sam dužnosnici nemaju godišnji odmor. Gradonačelnik Gline nema godišnji odmor. On je stalno gradonačelnik Gline. Do kraja taj posao. To je Tom. Da se dočekao, a gradonačelnica Petrina vas nije dočekala. Si ispričala ili... Došao je njezin zamjenik i ne znam, gospođa je navodno u bolnici. Pa došao je njezin zamjenik i došla je glavna osoba u gradu za to. Dakle, ljudi su bili sasvim pristojni domaćini. Zato je taj, Rafal, prijateljske vate, onog čovjeka koji se predstavio kao branitelj, apsurdan. Jer je njemu prethodio vrlo civiliziran razgovor sa predstavnicima vlasti u Petrinji koji su iz HDZ-a i koji su izabrani, dakle, do gradonačelnika je izabran. Kao što je ovdje Janković naslijedio gradonačelnika HDZ-a koji je izgubio izbore 2021.